svijet ima Tonija Beneta, Hrvatska Dragu Diklića. Baš kako je legendarni američki pjevač obogatio svjetsku diskografiju svojim izvedbama u pratnji pijanista Billa Evansa, tako su Hrvatskoj vrijednost dali veteran džeza i zabavne glazbe Diklić te majstor džez glasovira Dražen Bojić. Njihov album dueta Two of a Kind razlikuje se i programski i stilski od rada američkih kolega, a nastao je spontano, tijekom proslave jedne novogodišnje noći kod glazbenika i prijatelja Marijana Makara. I negdje oko dva u noći Dražen sjedne za klavir i ja uzmem mikrofon, a nismo znali da Marijan sve to snima, tad na dva kanala, mislim, na magnetofonu, mi smo se zezali, mislim, u stvari. Dražen je svirao, ja sam pjeval kak mi je pasalo, potpuno slovno, čak to bilo i dobro, znate, kad se ovak opustite, a znate da se to ne snima, onda je to možda ispadne sasvim drugačije, ispadne prirodno i slobodno, i to je upravo tako ispalo, znate. Nekoliko godina zaboravljena snimka njihovih muziciranja više je puta objavljena. To je jedan zgodan album, lijepih pjesama, izvanrednog Dražena Bojića, neponovljivog, ja bih rekao. On je bio pijanista koji je pijanista epohe i koji se ne rađa često. To je izvanredno uspjela snimka. Kasnije smo to naravno dali, pa se to obradilo u stereo način, i sad ovaj CD koji izlazi, to će biti jedinstven na tržištu, jer ja mislim da nijedan od mojih kolega pjevača nije snimio takav album, samo glas i klavir. Hitovima američke pjesmarice, glazbi uz koju je odrastao i izvodio na početku karijere, Diklić je dodao i svoje uspješnice. Još samo večeras i Gde si sad moj prijatel, kao i danas zaboravljenu Sorokinovu zimsku bajku. Boris Sorokin je bio jedan izvanredan skladatelj, malo poznat kod nas, on je bio one generacije tih evergreena još predratnih. I ja sam snimio nekoliko njegovih pjesama, između ostalih Ja ljubim se još od onoga dana. I to smo pjesma, a ta zimska bajka je isto njegova pjesma. On je bio inače profesor psihologije na fakultetima. I jednom zgodom se mi nađemo negdje, on je bio i klarinetist, bio i muzičar isto. Nađemo se negdje, a on kaže, Fiko, znaš šta, ti upropaštavaš moje pjesme. Ali ti to najbolje radiš. Zbog zahtjevnosti kombinacije glasa i glasovira u džezu nisu svakodnevna pojava. Ipak dvojici naših legendarnih glazbenika nije bilo teško pretvoriti glazbu u igru i oduševiti generacije ljubitelja džeza i swinga.